ljudi, prije početka vidjeti želite da kažete, idite mjesec dana, deli, upload, tako da sve se palate, subscribe sa zvonom i to je to, idemo u klip. Ako želite pozdrav, trebate da me zapratite na Instagramu, da subate se na ovaj kanal, da uključite zvonce, napišite u komentarima hashtag jesam, da lajkujete ovaj video i dobijete pozdrav u sljedećem klipu, tako da kovi ljudi ovdje, ovdje i ovdje. Tako da ljudi, ako ti želiš pozdrav, čekajte, zvate ta subscribe, znači od sutra ide daily upload, mjesec dana, ko u maju, tako da ljudi, to. Možemo naravno u klipu, tada veliki jedan pozdrav i čao.